Najbolji pogled u 23 minute flajera. Denis i Denis u originalnoj postavi protrešće Bugalu. Tate Romanova novim singlom najavljuje prvi album. 23. dalmatinska šansona Šibenik 2020. i Sibelini frendovi prvi put na top listi prodaje. Premijera spota Kad sve more prekrije izvodi Vedran Mičetić. Dobre vibracije grupe Flyer nisu novitet jer svakim novim singlom iniciraju pozitivnu energiju, što je danas pravo umijeće. Novom pjesmom donose priču o posljednje 23 minute ljubavi s voljenom osobom koju prati njihov prepoznatljiv i jedinstven ritam. Tema pjesme je tužna, ali smo je mi upakirali u jedan veseli paketić aranžmanom i radi se o kraju jedne ljubavi. Zadnjih 23 minute u toj vezi opisuju kakvi se osjećaji tu dešavaju. U kontekstu ljubavi 23 minute prolaze u trenu, no Flyer u tako naizgled kratkom vremenu može postići štošta. U 23 minute možeš se spremiti, našminkat, skuhat neke dobro. Ma sve se stignu u 23 minute. 23 minute magičan broj. Glazbu i tekst nove pjesme potpisuje Mario Kovač, a bend inicijalnu ideju uzdiže do zamišljenog savršenstva. Pa ovak, singl je kao i više manje sve do sada napravio naš Mario, napisao je i glazbu i tekst. Naravno, pjesme radimo zajedno kao i uvijek, taj recept evo, traje već 20 godina uspješno i dalje. Mi smo ti prijatelji, dugogodišnji, poštujemo se međusobno, dogovaramo se. Ne bih rekla da sad ja imam neki veći utjecaj od njih, ali da svi imamo neki utjecaj, to je jasno i nadopunjujemo se međusobno. Prateći video spot iz radionice Dinka Pasinija, svojevrsnog šestog člana benda, pjesmu podiže na novi nivo, a tematiku i tempo prati kontriranjem crno-bijele tehnike i boja u punom sjaju. Naš Dinko s nama radi već dugi niz godina spotova, tako da uvijek mu se divim kak naiđe na neku novu ideju, mislim, nakon tih silnih spotova, kak se sjetiš opet nečeg novog. Možda je kroz tu tugu i veselje htio spojiti crno-bijelo sa bojama, meni je baš evo drago da je tako dobro ispalo. Znači, pokušali smo napraviti tu razliku između svjetla reflektora i nekakvog realnog stanja, znači ono, gdje ja šećem kroz taj grad i tu ti je bio i Maksimir i svakakve nekakve ulice tu u ovom dijelu grada, uopće nebitno, ali jednostavno evo pokušali smo to nekako stopiti jedno u drugo. Usprkos novim rekordima u broju zaraženih, Flyer kao i uvijek zrači pozitivom, ne zanemarujući ozbiljnost situacije u kojoj se nalazi glazbena industrija i cijeli svijet. Svakako moram pružiti podršku kolegama jer znam, toliko godina sam u tome i znam i vidjela sam i znam koliko ljudi, sad tu ne pričam čak o pjevačima ili tim nekim estradnim zvijezdama, nego ostala vojska ljudi koja radi na tim projektima, na koncertima, na svemu vezanom uz glazbu i znam koliko ih je zakinulo to što se tiče prehranjivanja njihove obitelji kraju krajeva. Tako da mislim da bi se nekako trebao naći način da se tim ljudima omogući rad. Kontinuiranim radom u studiju fanovima se smiješi novi album, a vrijeme bez koncerata budi sjećanja na one prijašnje kao i na mnoge simpatične anegdote. Bilo je vremena. Bilo je vremena i ovo je bilo svakakvih priča. Mi smo stvarno dugo zajedno. Znala sam ja i nositi opremu. Bio je jedan period kada nitko nije imao vozačku osim mene. I to je baš bio period kad smo jako puno svirali, onda svi mogu vidjeti mene na cesti, vozim kombi, a oni svi sjede iza i šute. to je bila takva situacija, ali inače su pažljivi prema meni, paze me, maze. Više niš ne nosim teško, sjedim sa strane i uživam. Za sebe.
Zagrebački klub Bugalo u petak 4. rujna priprema večer posvećenu novom valu koju će obilježiti nastup riječke elektropop legende Denis i Denis u originalnom sastavu s Marinom Perazić i Davorom Toljom. Denis i Denis svojim su prvim albumom Čuvaj se zauvijek označili 80. godine prošlog stoljeća, a klasici poput Program tvog kompjutera, Soba 23, Ja sam lažljiva, Oaza snova, Čuvaj se i dio refrena ponovno će se čuti i uživo. Za podizanje atmosfere prije i poslije koncerta zaduženi su Tommy Fantasma i Robi, koji će puštati hitove novog vala, synth popa i svih žanrova koji su obilježili 80. Program će započeti u 20 sati, dok će Denis i Denis nastupiti u 21 sat. Tvoj let je sad, kako ne vidiš da, kako ne vidiš da. Tet Romanova je ženski lik. Ženski lik koji, do kojeg smo slučajno došli, tili smo da to bude nešto drugačije. I ta osobnost tog samog lika se proteže kroz cijeli album, kroz zanimljive, vrlo zanimljive situacije naše životne. I uglavnom nismo tili pretjerivati, nismo tili puno razmišljati. Na prvu nam je to ime bilo zvučno i rekli smo ok, ovo je pravo ime za naš bend. Tate Romanova, splitski bend čija je stalna postava okupljena prošlog ljeta, objavili su singl U bojama, kojim uz prijašnjih 5 singlova najavljuju svoj prvi album. Rijetki su bendovi u kojima vlada rodna i spolna ravnopravnost, a Tate Romanova jedan je od pozitivnih primjera. Iskreno nismo bili ograničeni što se tiče toga, niti smo osjetili ograničiti na način da biramo koji će neko spola biti. Bilo nam je sasvim sve jedno. Najbitnije nam je od toga bilo da su oni dobri ljudi, da su prijatelji, da su spremni na rad i ono što je najbitnije da im se baš sviđa ono što radimo. Novu pjesmu autorski potpisuju Ante Jerončić i Šime Barbarić, no u finalizaciji svakog projekta uključeni su svi članovi benda. Pa to su glavni autori Šime i Ante naš gitarist. A ja sam često u toj priči, mislim naravno i Lana i Ivana, ali oni su tu glavni, to moram priznat. Šime napiše tekst, Ante taj aranžman riješi onako do kraja. Ali kad se svi skupa nađemo, to dođe do savršenstva. Svi sudjelujemo, svi smo dio toga i naravno uz cijeli tim, uz svih nas, to postane nešto što smo mi stvarno tili. Osim glazbi, bend veliku pozornost pridodaje i videospotovima. Posljednji U bojama sniman je u predivnom ambijentu otoka Hvara, a režirao ga i montirao Milan Latković iz kreativne agencije. Smatram da spot treba biti vrlo dobar, da bi se i spot i pjesma onako povezali u jedno. Tako da puno radimo, jako nam je to bitno i u tome su nam puno pomogli, puno nam je pomogla ekipa iz kreativne agencije, pogotovo naš Milan Latković kojeg sad smatramo i velikim članom benda. Novi album neće označiti pauzu jer Tate Romanova već planiraju sljedeće korake. Uopće nisam ovako nešto očekivala. Baš kako bi ona naša pisma rekla, nekako nam je sve prebrzo prošlo. Sinoć sam baš sa Šimom pričala i mislim se, ajme Šime, zar već? Već razmišljam o nečem drugom, o nečem većem, o drugom albumu. Stvarno, jako, jako brzo mi je prošlo ovo vrijeme. Jedan od vodećih hrvatskih kulturno-glazbenih festivala, Večeri dalmatinske šansone, ove godine održane su 22. kolovoza u Šibeniku, uz poštivanje svih propisanih epidemioloških mjera. Pobjednička pjesma festivala po ocjeni stručnog žirija je Ne volim jugo, Nene Belana i Klape Kambi, dok je nagradu publike osvojila Moja Dalmacija u izvedbi 4 tenora. Obje pjesme, kao i sve ostale, objavljene su na dvostrukom albumu 23. dalmatinska šansona Šibenik 2020. koji se po prvi put našao na domaćoj top listi prodaje. Osim dalmatinske šansone, na listi se prvi put našao i album Sibelini Frendovi, uspješan regionalni projekt čiji produkcijski tim vodi Admir Đulančić. Ekskluzivno CD i DVD izdanje na edukativan način progovara o temama globalnog zatopljenja te posljedicama koje klimatske promjene imaju na životinjsku populaciju, a namijenjen je našim najmlađima. Vrh ljestvice i ovaj tjedan drži Damir Kedžo sa svojim popularnim albumom Poljubi me sad, dok je na drugom mjestu album World Music Dive Amire Medunjanin For Him and Her. Treće mjesto liste pripalo je zabavnom albumu CMC Festival Vodice 2020.
iznenada, doplovila si u moj san. Boji plavoj i čežnji staroj, usnama se primičeš. U danu želja i dodir tijela, ponovo te osjećam. Sad pred tobom i zorom novom uživam u dodiru. O, ljubi me, i ne boj se. Sve te davne poraze neko briše za tebe. Sve more prekrije, ova ljubav ostaje. Danu želja i dodir tijela, ponovo te osjećam. Sad pred tobom i zorom novom uživam u dodiru. Sve more prekrije.